ništa ne vidim. Neke stvari uvijek iste stvari. Poštovani gospodine zastupniče, vaša je zadaća, kao i moja, da dođete ljudima i da im to obrazložite u Jakuševac. Ja vas nisam vidio. Nemojte iz fotelje voditi politiku. Ona je kratkog dana. Danas je zadnja sjednica ovog mandata skupštine, pa i vijeća gradske četvrti i mjesto odbora. A neki novi ljudi, u to sam uvjeren, će u Novom Zagrebu isto i u mjesto odboru Jakuševac odlučivati o ovoj sudbini ljudi. A zašto sam to napravio? Dvije rečenice. Kao najodgovorniji čovjek u ovom gradu, moram naći rješenje za ljude koji imaju pajcevne tamo i čije obitelji od toga žive. Vi ne živite sigurno od toga. Oni žive, od toga sam bio preksi noć, 3 sata sam tim. Bilo ih je 250. Kako bi bilo lijepo da ste tamo bili, ne bi ovo pitanje postavili. Međutim, do 30. lipnja će gradska uprava naći rješenje i dislocirati ljudima i subvencionirati njima za boksove i za pajce. Da ljudi žive u ovom gradu, oni su to zaslužili i da od toga žive. Oni žive 40 godina od tog posla. Neki ne žive više od toga. Dok se ja išao u vojsku, dok se ja bio u vojci, igrom slučaja sam bio sadašnjim vojarni Kroacije, a tada je bila maršal Tito i kopao rove na tom Jakuševcu i gledao pajce. 79. godine. Ja vas lijepo molim, kao gradskog zastupnika, odgovorno, da dođete na tribine kad ljudi zovu i da obrazložite ovaj svoj stav, da vam se žuri kako treba potamaniti pajceke da više ne smrde. Oni tamo, taj slučaj, ta situacija je tamo 45 godina i ne može se riješiti jednostavnim dekretom. I gradonačelnik ne može suspendirati zakon, ali može odgoditi njegovo izvršenje dok ne nađemo rješenje. I to ću raditi uvijek kad je u pitanju život, jer život piše naše odluke. A i vi nešto od toga naučite i pozivam vas. Imat ćemo idući tijan ponovo tribinu sa ljudima tamo da dođete. Bez obzira što nećete biti gradski zastupnik. Hvala vam lijepa.